Dvije riječi su uvijek najvažnije kada god dođemo na ovo sveto mjesto. Jedna riječ je istina, a druga pravda, kazao je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović na današnjoj komemoraciji žrtvama genocida u Srebrenici. Istakao je da će se nastaviti boriti za istinu i pravdu i da svi oni koji su učestvovali u izvršenju genocida moraju doći pred lice pravde. 27 godina je dovoljno za cijeli svijet, da se cijeli svijet promijeni. Ali u životu jednog čovjeka to nije puno. Čovjek sa 27 godina tek stupa u zrelo doba u kojem bi trebao da doživi svoja najvažnija iskustva. 27 godina je imao Hajrudin Halilović kada je ubijen u julu 95. godine. U jednom od 50 tabuta koje ćemo položiti u hladnu potočarsku zemlju, nalaze se i njegovi posmrtni ostaci. Hajrudin je ubijen skupa sa ocem Alagom. Do početka rata živjeli su u selu Osad, a u Srebrenicu su kao i drugi došli jer su mislili da će tamo naći spas nakon što je proglašena zaštićenom zonom Ujedinjenih nacija. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Šmit je istakao da Srebrenica nikad ne smije biti zaboravljena i da je od velikog značaja da se budućim naraštajima kaže istina u cilju otvorenog dijaloga kako bi se ovakvo ili slično zlo spriječilo u budućnosti. Kogod da pokuša negirati da je ono što se desilo ovdje u Srebrenici, evo ovdje, upravo na ovom mjestu i okolini, kogod pokuša da umanji, da poriče i da kaže da ovo nije bio genocid, kogod pokušava umanjiti broj žrtava, pokušaju da umanji krivicu, razmjer zločina, kogod radi takve stvari, živi u čahuren, u svjesno odabranom neznanju. Danas je dan žalosti, danas je dan komemoracije, ali je također i dan nade. Mirna i prosperitetna budućnost ljudi u ovoj zemlji jest naša najveća obaveza. Ministrica odbrane Nizozemske Kajsa Ollongren je poručila kako Nizozemska snosi dio odgovornosti za neuspjeh međunarodne zajednice u Srebrenici 1995. godine. Međunarodna zajednica je zakazala da pruži adekvatnu zaštitu ljudima iz Srebrenice. I kao dio te zajednice, vlada Holandije dijeli političku odgovornost za situaciju u kojoj se to taj neuspjeh mogao dogoditi. Zbog toga nudimo vam svoje najdublje izvinjenje. Brojne delegacije u oči dženaze položile su cvijeće na spomen obilježje u memorijalnom centru u Potočarima. Porodice ubijenih u genocidu i danas po ko zna koji put upozoravaju da se ovakav zločin, koji je najgori još od Drugog svjetskog rata, ne smije zaboraviti. Podsjećamo, Europski parlament je 2009. godine donio rezoluciju o Srebrenici kojom je pozvao države članice Europske unije i zemlje Zapadnog Balkana da obilježavaju 11. juli kao dan sjećanja na genocid u Srebrenici.